Lijepi pozdrav gledateljima nezavisne televizije. Gledate emisiju o nacionalnim manjinama u Republici Hrvatskoj. I dva frtalja. Danas ćemo zapravo govoriti o češkoj nacionalnoj manjini u Republici Hrvatskoj. Zanimljivo je da današnji gosti podrijetlom nisu Česi, ali su puno pridonijeli za češku manjinu u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Najprije da pozdravim profesora Zlatka Stahuljaka. Uzvraćam pozdrav, hvala lijepo. Dobar dan. Vi ste bili prvi veleposlanik Republike Hrvatske u Pragu. Imali ste jedno iskustvo sa Češkom u mlađim danima, pretpostavljam, o tome ćete vi sami pričati. I bili ste prvi predsjednik društva, odnosno to je Hrvatsko-Češko društvo. Jer sam dobro sada rekla? Jer svojevremeno negdje 92. godine ili 91. su se stvarali u Hrvatskoj Hrvatska makedonska prijateljstva, društva koji su kasnije neki prerasli u zajednice, ali o tome nećemo danas govoriti. I tu je sad i novi predsjednik Češko ili Hrvatsko-Češkog društva, gospodin Marijan Lipovac. I budući samo društvo ove godine slavi 20 godina svog postojanja, pa bi bilo dobro da nam nešto o tome više ispričate i kako ste se uopće našli kao Hrvat u tom miljeu. Dakle, društvo je osnovano 22. veljače 1992. pod imenom Društvo Hrvatsko-Češkog i Slovačkog prijateljstva, jer tada je još postojala zajednička Češko-Slovačka država, pa je prema tome i društvo koje je okupilo hrvatske građane kojima je bio cilj doprinositi suradnji Hrvatske sa tadašnjom Češkom i Slovačkom, bilo zajedničko, dakle. Međutim, 1993. godine kad se Češka i Slovačka razdvojile, onda se je grupa članova koja je bila više zainteresirana za suradnju sa Slovačkom je osnovala društvo Hrvatsko-Slovačkog prijateljstva, a naša udruga je nastavila djelovati pod promijenjenim nazivom Hrvatsko-Češko društvo. I međutim, tako da svoju 20. godišnjicu, dakle mi imamo kontinuitet od ovog društva sa ovim prvim imenom, društvo Hrvatsko-Češkog i Slovačkog prijateljstva, koje je osnovano prije 20 godina, i tako da ćemo sad u veljači proslaviti njegovu 20. godišnjicu i to na istom mjestu gdje smo osnovani, u muzeju Mimara, 25. Pokrovitelje? I visoki pokrovitelj proslave je predsjednik Republike Ivo Josipović, koji je time dakle dao priznanje i nama kao društvu i svemu onome što radimo na razvoju hrvatsko-čeških veza i promicanju hrvatsko-češkog prijateljstva, ali time izrazio svoje poštovanje i priznanje i Češkoj kao državi, pa i češkoj kulturi na taj način, vjerojatno i češkoj glazbi, pošto je on glazbenik. Može jedno pitanje? Da. Kako to niste mi odgovorili, kao Hrvat ste upustili u suradnju sa... Pa ja sam studirao povijest i češki. Povijest sam htio studirati, ali kako je studij povijesti dvopredmetna, morao sam izabrati još jedan studij. Tako da sam izabrao češki, ne znam, nemam nikako dakle češko porijeklo. Mislim da niste pogriješili. Ne, nisam, jer im bio lagani prijemni, dakle, evo da se ne lažemo. Pa sam mislio idem na nešto gdje je lagano upast na fakultet. Jer mora se dva predmeta. Nije vam bilo teško naučiti češki jezik? Pa nije, ipak jezici su slični, pa ipak, dakle, one osnovne stvari su isto 7 padeža, ima iste, dakle, glasovi su skoro isti, imaju Česi nekih od glasova koji hrvatski nema. Ima i padeže, ima i svršene, nesvršene glagole, dakle, ono što strancima recimo predstavlja problem, onima koji nisu Slaveni. Da. Tako da jezici su slični i uvijek to je ipak lakše naučiti, dakle, s te strane. Vratit ćemo se opet na vaše društvo. Sad bih trebao ja odgovoriti kako ja imam veze sa Češkom. Da, ja sam rekla, vi ste bili prvi veleposlanik Republike Hrvatske u Pragu. U Pragu, i to je počelo sa zajedničkim društvom. Da ste prije toga bili, boravili ste jedno kratko vrijeme. Da, imao sam postdiplomski studij u Pragu. Jer vi ste poznati... I to je 67. 68. bilo. Dugogodišnji na Glazbenoj akademiji u Zagrebu, Ljubljani, bili ste još i u Beogradu. Ali uvijek stalno solo violist Hrvatskog narodnog kazališta, opernog orkestra. Da spomenem, bili ste intendant jedno vrijeme. Intendant kazališta na kraju, to je 22 godine solo violist, u jedno kratko vrijeme direktor opere, ali pošto nisam bio organiziran u bivšem sistemu političkom, onda nisam mogao da nastaviti s tom dužnošću,
pa sam se vratio nazad u orkestar, ali 1990. i 1991. sam bio intendant u našoj slobodnoj Hrvatskoj. Znači, to su zapravo vaše veze sa Češkom, vaš boravak tamo prije Domovinskog rata i kasnije 6 godina. I to je bio prekrasan studij, uz izvanredne uvjete, sjajni uvjeti su bili. Ja sam bio mladi profesor, dobio sam mogućnost da budem smješten u domu profesora, vrlo blizu glavnom trgu Staromjeških namjesti. I to nije koštalo niti jedne krune, a moja stipendija je bila neopterećeno ikakvom porezom 1300 kruna, tako da je bilo divno jer sam si mogao nabaviti jednom veliki dio stručne literature, bilo na kojem jeziku, počevši od njemačkog, engleskog, ruskog, češkog jezika. Ja gospodina Lipovca ću pitat. Vaše društvo zapravo bavi se nakladom, izdavaštvom raznih knjiga. Vidim, tu ima zanimljivih knjiga koje hoćete da, uz ostalo se bavimo i time. Nije nam to osnovna djelatnost. Najviše naših akcija ovih 20 godina je bila usmjerena na nekakve, recimo, manje događaje, tribine, okrugle stolove, proslave raznih godišnjica, čeških i hrvatskih velikana, i čeških i hrvatskih zajedničkih velikana, ili samo čeških, ali smo izdali... Jer veze Češka i Hrvatska su duboke i vrlo stare veze. Da, dakle, evo ako gledam, dakle, prema legendi znamo onu priču o troje braće Čehu, Lehu i Mehu, koji su bili iz Krapine porijeklom. To je legenda koja postoji u Češkoj i u Češkoj se tamo spominje Krapina, dakle, nismo to mi izmislili ovdje. I ta onda priča o Krapini, jedan češki Sfranjevac je to u 18. stoljeću tu priču donio u Krapinu, tako su Krapinci zapravo, među njima je zaživjela ta legenda koju onda kasnije popularizirao Ljudevit Gaj. Dakle, po toj priči bi Česi bili porijeklom iz Hrvatske. Dakle, Češka je bila pradomovina Hrvata. I u srednjem vijeku je to bilo čak i razvijeno mišljenje među Česima da su oni zapravo porijeklom iz Hrvatske. Da, zbog te legende, iako su oni došli u kojem stoljeću su zapravo registrirani prvi Česi na prostorima Hrvatske? Sad se onda vraćamo iz tog područja tih mitova i legendi u povijest i dokumentiranu, dakle, povijest. I to onda počinje sve sa biskupom Duhom, prvim zagrebačkim biskupom, kojim je Hrvatsko-češko društvo zajedno sa Vijećem Češke nacionalne manjine grada Zagreba izdalo i knjigu 2006. Naime, Hrvatsko-češko društvo je dalo prijedlog da biskup Duh, koji je u Zagrebu zapravo slabo poznat, njega se uvijek usput spominje kad se govori o osnutku biskupije, onda se spominje prvi biskup je bio Duh, bio je Čeh, to je jedno što se zna zapravo o njemu, ali nije toliko poznata osoba. I mi smo kao društvo dali prijedlog komisiji za imenovanje ulica, trgova i naselja da jedne stube u Zagrebu dobiju njegovo ime. To su one stube koje spajaju od Kalčićevu ulicu sa onim parkom na Opatovini. I one su 2005. dobile ime stube biskupa Duha i onda smo, godinu kasnije sam ja i napisao jednu knjižicu o njemu koju smo onda izdali 2006. I tako smo zapravo tako je biskup Duh, malo izvukli smo ga iz povijesnog zaborava. Te stube su danas turistički vodiči, tamo vode i strani turiste i kad im govore o povijesti Zagreba, onda tamo čak, to je zgodna točka za početi priču o povijesti Zagreba. Jer povijest Zagreba počinje dakle s jednim Čehom. To je zanimljivo. Jer Česi kao nacije su puno pridonijeli u Hrvatskoj razvoj zanatstva, uopće umjetnosti. Moramo spomenuti značajnih Čeha koji su se osjećali u Hrvatskoj kao doma. Kao na primjer Václav Huml. Da, to je bio veliki pedagog violinski. I on je zapravo i napravio Zagrebačku violinističku školu, utemeljitelj, via facti. Da, on je negdje 930. došao u Zagreb. On je došao 1903. A škola je 930. Ali škola je rasla sama po sebi odgojem učenika. I negdje oko 200 učenika. Preko 200 učenika je imao, ali od toga je jedan lijepi broj izvanredno visoko kotiranih violinista bilo kao na primjer Zlatko Baloković, kao na primjer Ljerko Špiler, kao na primjer Zlatko Topolski, 3 koncertna majstora u Beču, Zlatko Topolski, Filip Matajs i Ljudevit Dobronji, onda niz profesora u Zagrebu, na primjer Pinkava, na primjer Tarbuk, na primjer Vajland, Stjepan Šulek je bio njegov đak. I to u akademiji koja u to vrijeme, on nije nikad studirao kompoziciju, ali su profesori vidjeli da Stjepan Šulek ima izrazitog dara i
pojačali nastavu njegova teoretskih predmeta i tako je on postao. Možda nekoga nisam spomenuo, profesora Vajlanda ili druge. Onda velika oaza Humlovih đaka je bila u Beogradu. Na primjer Lazar Marjanović, na primjer Perica Toškov. A isto tako u Ljubljani je bio Albert Dermelj. Onda u Beču sam već spomenuo. Onda u Pragu Miroslav Šlik koji je prije toga bio u Engleskoj. Humol je zagrebačku violinističku školu potvrdio na europskim prostorima. Apsolutno. Što je jako važno. Ali ima i puno drugih Čeha iz oblasti umjetnosti, kao što su, o glumi da govorimo. Puno, dakle, imam tu još jednu knjigu koju nije izdalo Hrvatsko-češko društvo, nego Vijeće češke manjine grada Zagreba. Zove se Česi Zagrebu, Zagreb Česima. To je izdano 2009. povodom 135. godišnjice Češke besede Zagreb. Češka beseda Zagreb je inače najstarija udruga Čeha u Hrvatskoj i najstarija manjinska udruga uopće u Zagrebu. Dakle, Česi su obično, kao što imaju manjina, oni nisu najbrojnija manjina u Zagrebu, ali imaju najstarije korijene. Dakle, korijeni im počinju sa biskupom Duhom, još u 11. stoljeću. Kasnije isto u kasnim stoljećima je bilo još tu Čeha, ali organizirano počinju dolaziti u Zagreb tek u 19. stoljeću. Mislim, organizirano. Kad Zagreb se počinje širiti i veća je potreba za raznim stručnjacima, raznih profila i tu onda dolaze Česi, a Češka je to vrijeme bila razvijenija od Hrvatske. Mogu spomenuti Ivana Zajca. Da, dakle, Čeha bilo među glavnicima koji su dolazili u Hrvatsku, a recimo Ivan Zajc, dakle, njemu je otac bio iz okolice Praga i on je došao u Rijeku kao vojni glazbenik, tamo se rodio, dakle, njegov sin, isto zvao Ivan Zajc kao njegov otac. Dakle, jedan od najvećih hrvatskih skladatelj, znači u rangu Verdija, možemo reći, je bio po ocu Čeh. Znači, a drugi još jedan slično je, dakle, generacijski, to je August Šenoa, dakle, jedan od najvećih hrvatskih književnika, najveći možda u 19. stoljeću, kojem je otac također bio rodom iz Češke, ali bio je ponjemčani Čeh. Prezime je prvo glasilo Šejnoha, onda je postalo Šenova sa njemačkim onim i onda je kasnije nastalo hrvatski Šenova. Šenova je kasnije završio u Pragu jer je studirao pravo, tako je naučio češki, isto je popularizirao češku kulturu u Zagrebu i u Hrvatskoj, jer recimo on je preveo Prodanu nevjestu. Prodana nevjesta je u Zagrebu izvedena 1873. mislim, znači nekoliko godina nakon preizvedbe u Pragu, i libreto je preveo na hrvatski Šenova. Ili kad je osnovana češka beseda Zagreb, onda je 1874. nazočan je bio Šenova koji je držao govor na češkom. Dakle, dva ponajveća, možemo reći, hrvatska velikana su po očevim bili Česi. Ima ih naravno još, recimo Marija Ružička-Stroci, najveći hrvatski glumica je bila iz oblasti Čehinja, glume. Dakle, Čehinja. Ali ona je kao jako mlada došla u... Ona došla kao dijete, da. A njoj je to bilo kao djetetu sužena da dođe u Zagreb. Jer kad se ona rodila se u Litovelu u Moravskoj. Njen otac koji je bio glazbenik, otišao je u gostionicu u obližnju proslaviti i rođenje svoje kćeri. I slučajno su u to vrijeme tamo zatekla jedna njemačka kazališna družba u kojoj je glumio i Josip Freudenreich iz Zagreba, koji je inače isto tako ima svoju grupu. Da, ima tako, on je bio član te grupe, nije bio vođa, samo član, ali inače i on ima veze s Češkom, jer njegovi su također došli iz Moravske u krajem 18. stoljeća u Zagreb. I slučajno su taj Ružička i Freudenreich su se upoznali, isprijateljili i ovaj Freudenreich je njega pozvao u Zagreb da dođe. U Zagrebu hvali glazbenika. Dakle, tako je taj Leopold Ružička sa svojom kćerkom koja se tek rodila došao u Hrvatsku. I onda je došla, kao ona je tu odrasla, bila na kazališnim pozicijama 70 godina, glumila je sve do svoje duboke starosti, umrla sa 87 godina, a njezini potomci su isto također značajni, dakle Maja Stroci, pjevačica, njen sin Tito Stroci i unuk Boris Papandopoulos. Dakle, to je generacije. Da, Boris Papandopoulos zanimljiva priča, dakle baka mu je bila Čehinja, djed, dakle Stroci je bio Taljan, otac mu je bio Rus grčkog porijekla, a on je se smatrao Hrvatom, bio je hrvatski skladatelj. To je meni jako važno. Da. Marija Radić, supruga Stjepana Radića, ona je podrijetlom Čehinja, ona se je upoznala sa Stjepanom. Da, Stjepan Radić i došla to je u Zagreb. I ona je zapravo nikad nije se odrekla svog podrijetla, češkog podrijetla, ali je bila veliki borac za Hrvatsku. Odabrala je Hrvatsku kao svoju domovinu. Da, to je jedna možda najljepših priča iz povijesti hrvatsko-čeških veza. Dakle, Stjepan Radić je otišao na studij u Češku i tamo je poznao mladu jednu učiteljicu Mariju Dvoržakovu. Znači, bila rođakinja od Antonija Dvoržaka. To je zanimljivo. On je iz Smetana čak je bio u Smetana je kasnije, da, njezin nečak se, ili rođakinja se udala za unuka od Smetane. To je bilo kasnije. Da, kažem, ali to uglavnom veze su
Da, i Marija Radić, to je zanimljiva da. priča, dakle ona je, dakle njihova ljubav je bila očito jača od svih prepreka koje su bile među njih. Dakle, Stjepan Radić je bio iz jedne siromašne zemlje i sam je bio siromašan, bio je buntovnik, svako malo po zatvorima, njezina obitelj bila protiv njihove veze i braka, međutim ljubav je očito bila jača, a i Stjepan je bio dovoljno uporan. I oni su se dakle vjenčali i zasnovali obitelj, imali su 4 djece. Ali ona kroz život je pokazala i ona je došla dakle u Hrvatsku i prihvatila je, da, pa samim time što se udala za jednog Hrvata je pokazala, dakle. I prihvatila je Hrvatsku kao svoju domovinu, ali ostala je Čehinja. Recimo sva njena djeca i unuci su naučili češki od svoje majke i svoje bake, a Stjepan Radić opet s druge strane on je u Hrvatskoj popularizirao domovinu svoje supruge, dakle bio je najveći popularizator Češke u Hrvatskoj na kraju 19. i početkom 20. stoljeća. On je pisao knjige o Češki, prve češke gramatike, prve češke rječnike, jer zašto? On je htio da Hrvati nauče češki da bi mogli ići na školovanje u Češku koja je tada imala razvijenije škole i da se Česi i Hrvati više povežu na političkoj razini, pogotovo tu međutim baš nije bio uspješan. Tako dakle da on, dakle bio je mi kao Hrvatsko-češko društvo na neki način smo nastavljači tog njegovog dijela, dakle kao što su drugi baštinici njegovog političkog dijela, tako su mi baštinici ovog njegovog dijela koji se odnosili na popularizaciju Češke u Hrvatskoj. Marija Radić mu bila dakle njegova najbliža suradnica, možemo reći da je bila prva hrvatska političarka. Tad se žene nisu mogle aktivno baviti politikom, ali ona je bila tu u sjeni, možemo reći, kasnije vodila i ženske organizacije HSS-a. Pogotovo nakon smrti. Nakon smrti, da. Jako hrabro držala pred sve 3 diktature koje su vladale u 20. stoljeću Hrvatima, dakle pred srpskom kraljevskom diktaturom. Recimo kad su ubili njenog supruga, onda je kralj Aleksandar, kao velikodušno, ponudio mirovinu da dobije. Ona je odbila jer je rekla da ne želi mirovinu od ubojice svog muža. Ne, vrlo ponosna žena, svjesna sebe i svojih kvaliteta. Da, i vani su je poštovali, samo da ovo kažem, vani su isto poštovali kao jednu od vodećih osoba Hrvatske. Tako da je 1935. godine u Zagreb je došao francuski političar Robert Schuman, kojeg znamo kao jednog od utemeljitelja Europske zajednice, odnosno današnje Europske unije. I on je posjetio i Mariju Radić. I toga se čak i sjećao jer mu je njeni unuk, Stjepan Radić mlađi, koji je poznati pijanist, mu je nešto kao dijete, on je već tad bio znao svirati, odsvirao mu je nešto i 20 godina kasnije, kad je Schumanu, pa već je tad bio francuski ministar vanjskih poslova, je sreo Mačekovog tajnika i pitao ga da li još onaj Radić svira. Dakle, on se sjećao da je bio kod Marije Radić. To su krasne priče, ali ja opet bi se vratila jer vrijeme jako brzo ide. Gospodine Stahuljak, recite mi vi dok ste bili veleposlanik u Pragu, na koji način ste uspijevali zapravo promovirati Hrvatsku i još produbiti da veze budu dublje, jače? Pa upravo sa jednom srećom koja je najprije izgledala kao nesreća. Dolazio je prvi dan hrvatske državnosti u mojem mandatu. I to je bilo 30. svibnja 1993. Jer od 1.1. je počela funkcionirati Češka država. I šta ćemo napraviti? Ja sam rekao moje supruzi, slušaj, idemo do Nuncija i ponudit ćemo Te Deum na čast hrvatske državnosti. I mi smo došli kod Nuncija Giovannija Kopa, to je ovdje njegova knjiga, i on je bio oduševljen. Rekao mi gospodin Stahuljak, to je sjajno, mi ćemo to organizirati, vi samo budite sigurni da to bude. I pošto je to bila nedjelja 30. svibnja 1993. mi smo znali da diplomatski zbor ne bi reagirao u nedjelju jer su obično na vikendima i Češka je divna zemlja, ima šta vidjeti. I onda smo napravili u petak u 12 sati i javio nam je Nunci u roku od 48 sati vi možete održati Te Deum u Strahovskoj bazilici, a to je tamo u neposrednoj blizini Ministarstva vanjskih poslova i u neposrednoj blizini katedrale Svetog Vida. I iza toga smo napravili, supruga i ja, notu svim veleposlanicima i svim veleposlanstvima, a njih je onda u Pragu bilo oko 75, i češkim prijateljima, i naveli smo sljedeće. Svi došli, da će veleposlanik i njegova supruga umjetnički sudjelovati u tom Te Deumu. I sad su došli svi. Ja se sjećam i iranskog veleposlanika
preklasnog čovjeka po vanjštini koji je samo jednom nogom stupio u crkvu jer je bio znatiželjan šta će to veleposlanik. A vidio sam ga onda kad sam silazio sa kora sa mojim instrumentom jer smo gore odsvirali i otpjevali i dakle iza toga smo vrlo brzo postali jedan od najpopularnijih bračnih parova diplomata u Pragu. To je dobro predstavljanje Hrvatske. Nažalost, evo, bližimo se kraju emisije. A puno toga bi trebali reći. Ja znam da Václav Havel bio je u Hrvatskoj... Kroatistika na Karlovom univerzitetu. 93. u jesen, zahvaljujući brzoj intervenciji i rektora gospodina doktora Šunjića iz Zagreba, kojemu je od mene, kad sam ja dobio signal, u ponedjeljak javljeno da u petak lektorica hrvatskog jezika mora biti gore i u petak je lektorica bila i od jeseni 1993. Zahvaljujući mojom zaslugom je kroatistika u Pragu i prvi kulturni ataše češke ambasade Slečna Honcova je donedavno bila doktorica, kao doktorica hrvatskog jezika na toj dužnosti. To su pravi doprinosi. To je jako važno jer katedra češkog jezika kod nas dugo postoji. Bohemistika, tako je. Da. Ovo je dobro da se jer studenata i prije Drugog svjetskog rata puno je studiralo u Češkoj. A kasnije, da ne govorim, u novije vrijeme, Praška škola, filmska i kazališna. Znamenita škola Praška. Velika i značajna i jako dobra. Još u vrijeme Jana Husa, to je zanimljivo. Dakle, početak 15. stoljeća, u vrijeme Jana Husa su već Hrvati studirali u Pragu. Dakle, kao njegovi učenici. Te intelektualne veze su davne, što je jako bitno. Makar i na ovim prostorima su onih lijepih zanata donijeli Česi. Mislim, zapravo još više ih. Da, zapravo mi smo se isprepletali, možemo reći da smo nešto, mislim, i Hrvati su doprinijeli i češkoj kulturi, možda malo manje, ali ipak više. To je jedna super razmjena. Recimo, jedan dobar primjer, to je put glagoljaštvo, dakle. Glagoljaštvo, obično se smatra da su Čiril i Meta donijeli glagoljicu u Češku, sad ima teorija da je ona nastala zapravo i u Hrvatskoj. Uglavnom, običajno je teza da su oni donijeli, kad su išli u misije u Veliku Moravsku, donijeli su tamo glagoljicu, oni su stvorili glagoljicu kao slavensko pismo i napravili knjige, crkvene knjige na tom jeziku. Međutim, kasnije brzo su ti glagoljaši iz tadašnje Velike Moravske protjerani na jug, došli su u Makedoniju, u Bugarsku i dio u Hrvatsku i glagoljaštvo je upravo uhvatilo korijene u Hrvatskoj, a u Češkoj je nestalo. Poštovani gledatelji, ostanite uz program Nezavisne televizije i doviđenja.